2022. godina je u kojoj se obilježava važna obljetnica jedne od najznačajnijih kulturno-umjetničkih institucija u Hrvatskoj, Zagrebačke galerije Klovićevi dvori, koja već 40 godina svojim djelovanjem oduševljava publiku i struku. Što se Zagreba tiče i uopće uloge Galerije Klovićevih dvora i u kulturnom životu i u životu Gornjeg grada, to je jedna nezaobilazna točka koja ima iznimno vrijedne izložbene muzejske prostore, ali ono što je jednako važno, cijeli taj prostor Gornjeg grada oplemenjuje različitim sadržajima. Što se tiče Ministarstva kulture i medija, Klovićevi dvori su ona ustanova s kojom najviše radimo kad razvijamo i projekte međunarodne suradnje. Nastavit ćemo sigurno sa osmišljavanjem i dogovaranjem takvih velikih i bilateralnih međunarodnih projekata. Značaj Galerije Klovićevi dvori prije svega je što je omogućila građanima Zagreba i Hrvatske da uživaju u umjetničkim djelima nekih od najslavnijih i najvažnijih hrvatskih, ali isto tako i svjetskih umjetnika. I ono što isto tako treba reći je da Galerija Klovićevi dvori je imala tu sreću zapravo da je malo oštećena u ovom zagrebačkom potresu, s obzirom na rekonstrukciju koja se prije dogodila, tako da je ne samo stup zapravo za mnoge umjetničke institucije i prije bila u ovom izložbenom smislu prije potresa, nego nakon potresa postala stup i u smislu da se njen izložbeni prostor koristile su mnoge druge umjetničke institucije, odnosno kulturne ustanove koje su bile oštećene u potresu. Pod vodstvom ravnatelja Antonija Picukarića, Galerija Klovićevi dvori i program koji predstavlja relevantni su ne samo u Hrvatskoj, već i u inozemstvu, o čemu svjedoče gostovanja izložbi u respektabilnim muzejsko-galerijskim prostorima Europe, poput Bečkog Belvederea ili Mađarskog nacionalnog muzeja u Budimpešti. Najveći broj posjetitelja, najveći broj prodanih karata, najveći broj projekata u jednoj godini. Mislim da smo mi kroz ovih 40 godina uspjeli naći tu jednu nišu u kulturnoj sceni gdje se na jednom mjestu prikazuju velike blockbuster svjetske izložbe, velike hrvatske baštinske izložbe, velike retrospektive najvećih hrvatskih imena. Publika je to prepoznala, ne samo u Zagrebu, ne samo i u Hrvatskoj, nego na naše bolje ili veće izložbe dolazi i dosta publike iz cijele regije. Sve je započelo preuređenjem Isusovačkog samostana iz 17. stoljeća, koji je u razdoblju od 1973. do 1982. godine pretvoren u muzejski prostor, prvotno zamišljen kao prostor namijenjen zbirci umjetnina Ante i Viltrud Topić-Mimara. Klovićevih dvora danas ne bi bilo da se tada nisu dogodile određene sretne okolnosti, ali isto tako i neočekivane odluke. Sretna je okolnost bila što je kolekcionar Ante Topić-Mimara odlučio svoju bogatu kolekciju pokloniti hrvatskom narodu i za njezin dom u Zagrebu odabrao Isusovačko zdanje na Gornjem gradu. Sretna je bila i nepokolebljiva odluka tadašnjeg ministra kulture Stipe Šuvara da taj objekt, unatoč brojnim prigovorima i tehničko-građevinskim preprekama i izazovima, pretvori u muzej. No, nakon preuređenja, potpuno neočekivano, Ante Topić-Mimara odlučio je kako svoju zbirku ne želi postaviti u novom prostoru. Kako je bilo u izgradnji, nisam imao nikakvih ograničenja u svojim odlukama, jer smo radili ono po svojoj savjesti, bez ikakvih utjecaja i čak i Mimarinih, jer Mimaran je tražio da se izmjene prozori, da se povećaju katovi koje ne možemo povećati i to je bio najveći razlog zašto on nije htio ući u tu zgradu. Pri samom završetku same obnove ovoga objekta, gospodin Mimara je rekao da on neće ovdje ući sa svojom donacijom. I tako je Zagreb neočekivano dobio vrhunsku umjetničku galeriju. Drugarice i drugovi, gospođe i gospodo, pozdravljam vas u preuređenom Isusovačkom samostanu ovdje na Griču, u srcu Zagreba, u ime svih onih koji su se brinuli
da ovo staro i dragocjeno zdanje, evo od današnjeg dana, služi kao suvremeno uređeni i opremljeni muzejski prostor koji će u buduće trajno služiti potrebama našeg kulturnog života. Prvi programski ravnatelj Ante Sorić, koji je tu dužnost obnašao od 1982. do 1996. upustio se u eksperiment koji se ubrzo pokazao vrlo uspješnim. 3 uvodne izložbe kojima je otvoren muzejski prostor bile su grafike Albrehta Dürera, retrospektiva Otona Glihe i izložba skulptura Dušana Đamonje, i zapravo su bile svojevrstan test koji je pokazao mogućnosti novog prostora. No pravi početak muzejskog prostora obilježila je izložba Riznica Zagrebačke katedrale 1983. koja je po prvi put prikazala svo katedralno sakralno umjetničko blago. Kako je onda gospodin Mimara odustao od ovog prostora, onda sam jedanput u šali pitao gospodina Sorića što ćete sad s tim prostorom. I onda sam tako s njim razgovarao, pa sam rekao da bi bilo dobro jednu veliku izložbu napraviti. I ja tako jedanput njemu kažem, ajmo Riznicu katedrale. I tako je počela priprema i izložba je konačno ostvarena, 1983. u ožujku otvorena i doista je to bilo veličanstveno. Ta izložba je tada privukla 170.000 ljudi. Tada. To je nešto nevjerojatno za ono vrijeme. Tako se započela pisati povijest. Uslijedile su izložbe Ivan Meštrović, 100 godina Strossmayerove galerije, Pisana riječ u Hrvatskoj, te najuspješnija izložba prvog desetljeća djelovanja muzejskog prostora, izložba pod nazivom Drevna kineska kultura, koju je pogledalo čak 450.000 posjetitelja. Ove su izložbe bez sumnje otvorile novo poglavlje u kulturnom životu Zagreba, budući da su do tada muzeji svojim programom u većini slučajeva bili usmjereni prema struci. Uz izložbe u muzejskom prostoru priređivala su se različita popratna događanja poput predavanja, promocija i koncerata, a uz svaku su izložbu bili predstavljeni i katalozi, suveniri, zlatnici i srebrnjaci. Naši brojni sugovornici, kao svjedoci vremena u kojem je umjetnost uistinu brisala sve granice, bez iznimke su složni. Važnost galerije Klovićevi dvori za hrvatsku je kulturu neprocjenjiva. Klovićevi dvori su jedan od najdragocjenijih hrvatskih prostora za izlagačku djelatnost. I to, rekao bih, iz dva razloga. Prvo, programski, koji je bio sjajan, i drugo, zbog prostora. Ali ono što je zapravo krasi Klovićeve dvore, to je bio njihov dugogodišnji, 40-godišnji izlagački program. Ja bih rekao, mogli bi to povući od Sorića do Picukarića. Povratak grada Zagreba na kartu europskih kulturnih metropola. Značajne izložbe, kulturu kao uznesenje, najvažniju, ja bih rekao, sastavnicu života jedne nacije. To je jedan izniman briljant u hrvatskoj kulturi, apsolutno. Klovićevi dvori su 80. godina uveli jedan novi način razmišljanja u produkciju i promociju izložbe. I to je bilo revolucionarno. I to je danas generacija koja danas vodi ovu kuću, ide tim tokom i njihovo mjesto je zaista vrlo čvrsto ugrađeno u identitet grada Zagreba, Gornjeg grada, konačno i Hrvatske. Tu je bio taj veliki kultni direktor, voditelj galerije, gospodin Ante Sorić, koji je doveo izložbe koje su bile svjetske izložbe, gdje su bile enormno velike brojevi posjetitelja, i to je nešto što je pokazalo da se ovaj dio djelatnosti, dakle muzejsko-galerijski djelatnost, može biti čak i ekonomski dobar.
82. otvoreni Klovićevi dvori, 83. velika izložba riznica Zagrebačke katedrale. Dobili smo ponovno jednu nacionalnu samosvijest, ono da ta Hrvatska može svojom kulturom svijetu pokazati tko je. Kad mi neko kaže Klovićevi dvori, meni je puno srce jer to je moja domovina u najljepšem smislu. Institucija koja je, a zapravo sve nas oblikovala još u 80. godinama kad smo dolazili na one mega izložbe koje mislim da uopće više nije potrebno spominjati koliko su važne. Uzlaznu putanju muzejskog prostora prekinuo je Domovinski rat koji je onemogućavao realizaciju velikih projekata. Antu Sorića je 1996. godine na ravnateljskom mjestu zamijenio Zvonko Festini, koji je nastavio programski put u vrijeme složenih društvenih prilika, trudeći se zadržati visoku razinu kvalitete programa. – 1996. godine muzejski prostor preimenovan je u danas prepoznatljiv naziv Galerija Klovićevi dvori. Julije Klović, Michelangelo minijature, kako ga nazvaše u visokoj renesansi Italije, dragocjena umjetnička ličnost. Sada više niko uopće ne sumnja da Julije Klović zaslužio da bude titular ove sjajne galerije. Galerija Klovićevi dvori danas je nesumnjivo najznačajniji izložbeni prostor ne samo Zagreba, nego i čitave Hrvatske. To potvrđuju na prvome mjestu golemi brojevi posjetitelja vezani uz, naravno, najveće izložbene projekte. Mislim da su Klovićevi dvori jedna ustanova koja zapravo može pokriti onaj najkvalitetniji mainstream hrvatske produkcije. Unutar slikarstva, kiparstva, ali isto tako i unutar primijenjenih umjetnosti, odnosno popularnih medija. Tijekom 2 uspješna mandata Vesne Kusin od 2004. do 2012. godine obnovljene su i realizirane važne kulturološke teme iz nacionalne povijesti umjetnosti. Istaknimo projekte Dalmatinska Zagora, nepoznata zemlja, te Slavonija, Baranja i Srijem, vrela europske civilizacije. Spomenula bi Antu Sorića svakako, koji je stvorio ovu galeriju. On je krenuo nasumce kad je ostalo sve prazno i stvorio je uglednu galeriju koja se bavila nacionalnom umjetnošću i internacionalnom umjetnošću. I nakon njega je stalno ta galerija napredovala, rekla bih, razvijala se i sa svojim kadrom i sa idejama i drago mi je da je Antonio Picukarić, sadašnji ravnatelj, zapravo nastavio tu uzlaznu liniju, ide dalje, jer vreme svako nosi svoje i on je zapravo sa tim velikim projektima međunarodnim i nacionalnim, recimo Zagreb-Beč, Zagreb-Budimpešta, stvorio takve projekte koji su donijeli ovoj kući ne samo nacionalne, nego internacionalne nagrade i priznanja. Marina Viculin, s bogatim iskustvom kustosice koja je dotad realizirala velike međunarodne projekte, bila je ravnateljica u razdoblju od 2012. do 2015. godine. Nema sumnje kako su brojne ideje i najrazličitije suradnje obilježile 40 godina djelovanja Galerije Klovićevi dvori. S veseljem smo surađivali u pripremanju i opremanju velikih tematskih izložbi, kao što su bile, na primjer, Dalmatinska Zagora ili Slavonija, Baranja i Srijem, ili pak onih međunarodnih Ars et Virtus ili Katarina Velika, carica svih Rusa, da spomenemo samo one realiziranja u posljednjih nekoliko godina. A memorable, unique event connects me to Galerija Klovićevi dvori, and this event was the exhibition Ars et Virtus, 800 years common cultural heritage of Croatia and Hungary. It was a joint project which not just showed invaluable pieces of arts of our common history, but it shed into a new light of our common history of 800 years. I hope we will be able to organize a common and joint exhibition like this one in the future as well. Od 90. godina kao, možemo reći, privatni meteorolog Klovićevih dvora, ja sam kriv za sve one tende koje su ovdje postavljane, nekad s razlogom, a nekad i bez razloga. Ili možda ne za sve, ali za većinu njih.
Izložbe u galeriji Klovićevi dvori su raznolike i obrađuju teme od pretpovijesti do suvremenosti, kao i slavnu svjetsku i hrvatsku baštinu, ali i manje poznate umjetničke pojave. Upravo su navedena raznolikost, visoki standard i otvorenost za sve oblike vizualne kulture i najrazličitije profile publike zaštitni znak galerije Klovićevi dvori. Naravno, nakon 40 godina djelovanja i više od 1500 izložbi, ne iznenađuje da su očekivanja i planovi za budućnost na najvišoj razini. Puno toga znam da je u planu i vjerujem da će se i ostvariti, da su prognoze vedrog vremena i vedre budućnosti, pogotovo nakon ovog potresnog i korona ludila. Očekujem i želim da se, ako je moguće, održi isti ritam, a ako je moguće da se još poboljša, tim bolje. Ja vjerujem po sadašnjoj upravi i sadašnjim kustosima da će se tako i nastaviti, a negdje poznajem i njihove programe za nastupajuće godine i vjerujem da će našoj kulturnoj politici, našoj kulturi dati jako mnogo. Očekujem da nastave sa velikim megaprojektima, kulturološkim projektima koji pokazuju te veze na polju povijesti i umjetnosti između Hrvatske i drugih dijelova srednje i jugoistočne Europe. Jer to se u prošlosti pokazalo kao jedna dobitna kombinacija koja privlači publiku i vjerujem da će takav biti slučaj i u budućnosti. Jednog dana kada se bude pisala povijest izložbene politike u Hrvatskoj u zadnjih pola stoljeća, siguran sam da će Galerija Klovićevi dvori isplivati kao ona institucija koja je uspjela doista uspostaviti najbolju komunikaciju sa publikom. Očekujem od galerije prije svega da bude i dalje vodeći izložbeni prostor, ne samo u Zagrebu i u Hrvatskoj, da nas inspirira sa svojim programom, da bude nadahnuće mnogima, jer umjetnost je prije svega nadahnuće i inspiracija za mnoge ljude, a s druge strane da nam omogući bolju i ponudu, pa i turističku, za sve one koji posjećuju grad Zagreb, ali i Hrvatsku. Tako da to je do sada galerija bila, a vjerujem da će još više biti u budućnosti. Ja vjerujem da je to muzej koji ima svoj dobar smjer i koji će se u tom smjeru nastaviti razvijati. Klovićevi dvori su otprilike unutar definicije samog grada Zagreba i želim im sreću. Umjetnička priča galerije Klovićevi dvori, koja nam oplemenjuje život i čini nas ispunjenijima, bez sumnje se nastavlja. Htio bih se na kraju zahvaliti pogotovo publici koja nas prati kontinuirano već zadnjih 40 godina, ali i svim ljudima koji su participirali na bilo koji način u projektima Galerije Klovićevi dvori. Nadam se da smo opravdali njihovo povjerenje do sada, nadam se da ćemo to činiti i u budućnosti, već počevši od sutra. Sigurni smo, vrijedni tim koji stoji iza brojnih uspješnih projekata Galerije Klovićevi dvori pružit će najbolje od sebe i biti na najvišoj razini kako bi sve što je zamišljeno bilo i ostvareno.